Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Sezona je šljiva kojih se može naći na svakom koraku, pa sam vam danas odlučila napraviti jako ukusan kolač sa ovim voćem. Riječ je o kremastom kolaču sa šljivama koji spaja fini kiselkasti okus šljiva sa aromom vanilije, a sve to sa prhkim tijestom što tvori posebnu kombinaciju. Ovo je pravi ljetni kolač. Od sastojaka trebamo brašno sa praškom za pecivo, šećer sa vanilin šećerom, margarin, jaje, šljive, pekmez od šljiva, prašak za puding od vanilije, mlijeko i vrhnje za šlag. U posudu za miješanje stavit ćemo brašno sa praškom za pecivo i narezat ćemo na komadiće margarin. Uključit ćemo miješanje. Dobili smo mrvičastu smjesu za prhka tijesta i sad ćemo unutra dodati šećer i jaje. Sada ćemo sve ujediniti u glatko tijesto. Tijesto se zalijepilo za metlicu, ali vidite da se je vrlo glatko umjesilo. Evo, metlica ide u pranje, a tijesto ćemo sada ubaciti u kalup za torte promjera 26 cm. Kalup ćemo namastiti i pobrašniti. Sad ćemo još po njemu staviti brašno da nam se ne zalijepi kolač. Evo. Izbacit ćemo tijesto i lagano prstima navući do krajeva. Da vam se ova smjesa manje lijepi za prste, možete ih malo smočiti u posudici sa vodom. Masa je jako fina i gibka za oblikovanje, tako da ćete vrlo brzo navući do krajeva samoga kalupa. Evo vidite kako ide to vrlo jednostavno. Tijesto je spremno. Na tijesto sada ide 2 do 3 žlice pekmeza od šljiva. Pazite da vam pekmez nije hladan iz frižidera, jer ako je, puno će se teže razmazivati. Ono na što još dodatno morate obratiti pažnju, to je da ga ne mažete skroz do ruba kalupa, već da ostavite oko 1 cm od ruba. Pekmez će u ovom slučaju poslužiti kao svojevrsno ljepilo za šljive koje ćemo sada poslagati na njega. Šljive sam prethodno oprala, sad ću ih narezati na polovine i stavljati na ovaj dio koji je namazan sa pekmezom. Znači pazite da koštice ne prođu u kolač. Poslažite šljive redom kako se vama slažu. Ja ih volim stavljati ovako prvi red u krug i onda unutra ispunjavati rupu. Ovaj sloj je gotov. U posudu ćemo staviti kuhati vrhnje za šlag, mlijeko. Mlijeko nećemo izliti sve,
Jedan dio mlijeka ćemo iskoristiti da u njemu otopimo puding od vanilije. Dobro izmiješajte smjesu, tako da nema grudica. Mlijeko nam je zakipilo, a i mi smo u međuvremenu uspjeli napraviti smjesu pudinga bez grudica. Maknut ću ga sa strane. I lagano dodavati da nastane puding. Evo ga. Miješam cijelo vrijeme. Vraćam posudu nazad i kuhamo oko 1 minute. Primijetili ste da ovaj puta nisam u prašak za puding dodavala šećer. To je zbog toga što se već u mlijeku nalazi dio vrhnja za kuhanje koje je slatko, pa će ono dati jedan specifičan slatki okus. Evo vidite kako se lijepo lagano zgušnjava krema. Gustoću je dodatno dobila od vrhnja za šlag. Krema se skuhala. Maknut ću je sa strane. Prelit ću kremu preko šljiva. Zagladit ću cijelu smjesu. Kolač je spreman za pečenje. Peći ćemo ga na 190 stupnjeva 35 minuta u zagrijanoj rerni. Prošlo je 35 minuta i vadimo kolač van. Ovaj kolač može se jesti topao ili hladan. Ja sam ga ohladila i ukrasila sa čokoladom. Po meni se čokolada i šljive izvrsno slažu. Savršenstvo! Ako se i vama dopada ovaj kolač, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye!